Mnogi pitaju kako opstaje, kako se bori, kako. Ja kažem uz Božju pomoć. To je, čini mi se, najadekvatniji odgovor, jer ovdje bez direktne Božje pomoći je nemoguće. Nima šta ostaviti. A to je opet i privilegija, da je čovjek upućen na Boga. Tamo gdje je negdje uduškan u materijalnom blagostanju, bezbrižnosti, nečemu, on zaboravi na Boga. Sve mu se svede na to zemaljsko. Znate. A tamo gdje ste u opasnosti, gdje treba biti, što kažu, kadar opstati, što kažu. A mi kada nas je stalno zemlje, da ga se setimo i sad. Tu čovjek ima potrebu da se čvrsto drži na Boga. I da svaki dan se seti Boga. Ovaj narod koji je ovdje.